U nekoliko ulica na području grada Lukavca započeli su pripremni radovi vezani za projekat rekonstrukcije ulične rasvjete, odnosno postavljanje LED rasvjete. Pa u planu smo da čitava infrastruktura u gradu bude obnovljena. Ja sam odrastao u Lukavcu i mislim da evo, dobar dio rasvjete koji sad ćemo mijenjati je stariji čak i od mene ili otprilike tu negdje. Evo, ovdje u ulici Branilaca Bosne gdje se nalazimo sad, vjerojatno smo već zaboravili kako su izgledale one stari stubovi, stare sjelce na koje smo se plašili okačiti ove novogodišnje ukrase da ne popadaju. Dakle, u ovom trenutku se mijenja u tri ulice rasvjeta koja će promijeniti u velikoj mjeri izgled grada. Radi se o jednom ozbiljnom infrastrukturnom zavodu. Ako se ovdje okrenemo na ovaj dio gdje je Korzo i ovu ulicu danas, ne bi ona uopšte izgledala ovako kako izgleda da nije prethodno izmijenjena i ulična rasvjeta. Ugraditi se LED rasvjeta koja će biti jača, snažnija, kvalitetnija, bolja. Ulica Lukačke brigade je prošla najfrekventnija ulica, sve što ulazi kroz tu ulicu. Ako se okrenete lijevo i desno vidite one zahrđale i savijane stubove, sasvim je jasno kakva je percepcija. Dakle, sve će biti završeno u relativno kratkom periodu, već su to ugovoreni poslovi izvođač radova i uvedeni u radove. Radovi na rekonstrukciji ulične rasvjete se izvode u ulicama Ređepa Efendije Muminhođića, Armije Bosne i Hercegovine i Lukavačkih brigada. Postojeće dotrajale stubove ćemo zamijeniti sa novim pocinčanim stubovima kao i novom LED rasvjetom. U ulici Lukavačkih brigada znači imamo oko 16 stubova i 16 lampi LED. U Ređepa Efendije Muminhođića imamo oko 24 ukupno rasvjetna tijela i u ulici Armije BiH 14. Evo, kada su u pitanju sredstva izdvojena za ove namjene, možemo li u ovom trenutku reći koliko je to sredstava i hoće li se možda u narednom periodu raditi ovakvi projekti i u ostalim ulicama? Da. Nastavit ćemo sljedeće godine i još neke ulice. Vrijednost projekta za Ređepa Efendije Muminhođića je oko 17.000 maraka, Lukavačkih brigada oko 15 i Armije BiH oko 12.000 maraka. Između ostalog imamo i školsku ćemo postaviti LED rasvjetu oko 5 rasvjetnih tijela. Kako saznajemo, u narednom periodu u planu je i postavljanje LED rasvjete i u ulici Skendera Kulenovića od suda do srednjoškolskog centra. Pored uređenja rasvjete u gradskoj jezgri, planirano je proširenje i uređenje rasvjete i po mjesnim zajednicama. To je u okviru ugovora koji smo već potpisali, a u toku je ponovo raspisivanje tendera za drugi segment radova u proširenju mreže rasvjetne. I ove stubove koje poskinamo i njih ćemo kasnije koristiti da možda negdje popravljamo ili proširimo postojeću rasvjetu. Tako da ja očekujem da će u toku ove godine uistinu veliki broj građana u svom mjestu dobiti ili novu rasvjetu ili potpuno novu rasvjetu tamo gdje nije bilo. Ostalo je naravno još puno nepokrivenog i dalje ćemo nastaviti, ali mislim kad bismo imali dinamiku kao u zadnjih par godina da će se to itekako osjetiti. Meni je drago, ja kad pogledate snimke iz zraka Lukavca, vidite ove ulice gdje smo uveli LED rasvjetu, one se već uočavaju, one su već, da kažemo, postale na neki način marka. Ja očekujem da ove tri ulice, Branilaca Bosne, zatim ulica ova prema Domu kulture i tamo od Aqua restorana, da jednostavno te ulice progledaju, da dobiju neki novi obol. Cilj nam je dakle u prvom redu ovo što je centar grada potpuno temeljito izmijenimo, ovo je jedan veliki korak.